Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Nema sumnje kako živimo u doba brojnih iznimnih tehnoloških dostignuća, te kako se napredak tehnologije uvelike odražava na većinu segmenata naše svakodnevice. Kada govorimo o vjenčanjima, svadbena svečanost danas je nezamisliva bez atraktivne glazbe i rasvjete, a kvalitetna video snimka uspomena je koju mladenci s osmijehom i ponosom često gledaju. Zbog svega navedenog, ne čudi veliki broj zainteresiranih posjetitelja sajma Wedding Expo na izložbenom prostoru tvrtke Lamia. Ova je obiteljska tvrtka radom započela davne 1993. godine, a danas je, prateći razvoj tehnoloških trendova, zastupnik svjetski poznatog talijanskog brenda DB Technologies, koji predstavlja europski produkt najnovije audio-digitalne tehnologije. Kada govorimo o rasvjeti, zvuku i videu, tvrtka Lamia tijekom godina postala je cijenjen partner i bazična podrška svjetski poznatih dance klubova poput Novaljske Papaje ili Hvarskog Carpe Diema, a sudjelovali su i u brojnim eventima diljem Lijepe naše. Područja djelatnosti tvrtke Lamia su i svadbene svečanosti, kao i najrazličitija događanja poput djevojačkih ili momačkih večeri, što i jest bio razlog prezentacije na sajmu Wedding Expo. Zaključimo, ovi audiovizualni umjetnici svojim znanjem, entuzijazmom, idejama i profesionalnošću vaše želje jednostavno će pretvoriti u stvarnost.